Ulazeći u selo, od pačetinske strane u Tordince, zamijetili smo kako lišće opada, znači jesen je tu. A upravo ta jesen je bila najgora i najteža u povijesti sela, odnosno župe, Tordinci. I da bismo to nekako zaustavili, to što se dogodilo, da bismo to zabilježili, krenuli smo, započeli smo kod križa, kraj putaša, koji je znak spasenja, nalazi se u ataru, svaki atar imao po jedan križ, kad su ljudi ulazili orat, sijat, kopat, žet, onda su se pomolili kod križa da imaju blagoslov. Mi sada ćemo se spomenuti i dotaknuti svi sela, barem pomalo, jer to je nemoguće sve opisati, to svako ima svoju knjigu, svako ima i svoje priče, svako ima svoje događaje. Počet ću od Ćelija. Okupacija Ćelija je bila 7. srpnja 1991. To je zapravo prvo spaljeno selo Hrvatima nastanjeno. Dim se mogao vidjeti iz Osijeka, Vinkovaca i Vukovara. To je trebalo zastrašiti Hrvate iz drugih mjesta da pobjegnu. Ćelijanci su otišli u đački dom ugostiteljske škole u Osijeku. Koja je to bila tuga? Ljudi su bili izbezumljeni, sa suzama i jadu. Kad sam ih posjetio, najprije su šutili, onda su plakali, na kraju nisu mogli ništa reći. O tom ima jedan krasan videozapis. Okupacija Korođa bila je 29. rujna 1991. kad su svi napustili selo, većina je otišla u Zanku, na Balatonu i Kiš Dopsu i Najdopsu u Mađarskoj. Budući da su oni bili Mađari, znali su jezik, pa im je ta barijera bila barem jedna manje, tako da se mogli snalaziti u komunikacijama, u dućanu ili u susretima s ljudima. Okupacija Antina bila je 30. rujna 1991. Antinčani su otišli uglavnom u Veliku Kopanicu i još neka mjesta. Išlo se u nepoznato s vrećom u ruci. Bilo je to jadno i čemerno. No okupacija Tordinaca bila je 25. listopada 1921. To je ovi dana. I dobar dio je odvezen autobusima u Mađarsku, u Nađatad, ali i u druge dijelove Hrvatske, Stare Mikanovce, na primjer. Snalazio se kako je tko znao. Upravo je danas 25. listopad 2022. godine. To je jedan od najtužnijih dana u povijesti župe. Naime, toga dana Tordinci su ostali bez svojih stanovnika, bez imovine, bez slobode, otišli u zagnanstvo, što u Mađarsku, Nađatar, što u druge dijelove Hrvatske, zemlje Zapadne Europe. To je dan kad se sela Tordinačke župe prvi put zaplakala. Otišle su i ptice, sve što je pjevalo i blejalo, a ostala je pustoš, zmije, miševi, parcovi, lisice, jazavci. Ostali su čardaci, žita i puni, poljoprivredna mehanizacija, narodno ruho i blago, ovce, koze, goveda i svinje. Baš je sve dopalo u ruke srpske vojske i sve vrsta lokalnih šerifa i paravojnih formacija. Župni urede ispražnje od svega, ni papirić nije ostao. Ostali smo bez ničega. U Tordincima se vodio pravi rat. Puno je tu poginuli. Osim tordinačkih branitelja, tu su bili iz Vinkovaca, Stari Mikanovaca i još neki drugi krajeva. Hvala svima što su učinili za Tordince. Ja sam saznavši preko medija da su tamo otišli u Mađarsku, krenuo potragu za njima posjeti. Nisam znao ni gdje su ni kako ću proći. Kako da ih pronađem? Pošao sam s pokojnim Vargom Gejzom, vikarom za Mađare u našoj biskupiji, jer je on znao mađarski. Posjetili smo ih i vratili se u Đakovo. Trebalo nekoga poslati da brine duhovno o njima. Ćiril Koz, biskup tadašnji, je mene po dekretu broj 1745/191 od 28. studenoga 1991. godine poslao u Nađatad da budem blizu ovim naplakanim vjernicima iz Tordinaca, a i mnogi drugi koji su bili
to vrijeme je bilo u toj vojarni, kasarni, 2000 prognanika. Ja sam tamo imao misu, ispovijedao ih, tješio i pomagao koliko sam mogao, a poglavito da nađu nekoga svoga ili da odu u neki smještaj drugi. Jer kasarna je bila zato neprimjerena, žičani kreveti, kupaonci, hladna voda, a tu su bili ovako, uglavnom starci i žene. Muškarci su ostali na bojištu. E, upravo je danas 25. listopada 2022. Želim da se posjetimo na te tužne dane, na tu tragediju i najde Bože da se ikad to dogodi više. Danas je utorak, lijep, sunčan dan, ali sjećanje se uvijek gorka i neće se nikad zaboraviti. Nije poje župe ni malo lijepa i vedra. Bilo je to mnogi stradanja i progona. Za koji sam ja napisao knjigu Tornici župa mučenika, počevši od 17. svibnja 1551. godine, kad su Kalvini mučili fratre pod koritima na Gradini, nedaleko od današnjih sela. U Drugom svjetskom ratu jako puno Hrvata stradalo, a poglavito nakon 1945. kad su Hrvate iz kuće izvodili i bacali u bunare po atarima i u Topolnik nedaleko od Ćelija gdje su ubijani i streljani. Poglavito je bilo puno poginulo u Antinu koji su izginuli u Čaglinu, tamo su i zapravo spalili. Kompletan popis poginulih je najbolje opisao gospodin Anton Fričec kako branitelje civila u Domovinskom ratu, tako i u Drugom svjetskom ratu. Sada se priprema da napiše knjigu o svim stradalim u Tornicima i tako će biti upotpunjena povijest stradanja u Tornicima i Antinu. Velika mu hvala za ovaj povijesni podvig. Moramo zabilježiti što je više moguće. Jer ako to mi ne učinimo, drugi će onda doći pisati onama što oni žele, što njima odgovara. Kako je to bilo 25.10.1991. godine? 4-5 dana nakon okupacije, Tordina se negdje oko sviju sveti, dakle od svih ovih dana, ispred crkve u Tornicima, izvješća medija tih dana govore da je tu masovno grobište oko 208 ukopanih tijela. Nekako je nekoliko župljana ostalo u Tornicima, civila, vjerujući srpskoj toleranciji, jer su bili dobri susjedi i tako naivni nakon ulaska četnika u selo, dio njih je ubijen. Skoro su svi umrli mučeničkom smrću, a mnoge su žene silovane. Dakle, sve ove civile koji su ubili i one koji su poginuli na bojištu doverzili su na grobnicu koju je kopao bager. Tu su bacali goveda i neprijateljske vojnike. Budući da je u Tornicima bio pravi rat, gdje su sudjelovali vojnici iz Vinkovaca i drugih mjesta, a i oni koji su poginuli bacali su u tu jamu. Zamislite si bez svojih bližnji bacani u jamu bez križa, bez očenaša. Bože, budi im bliz, ne zaboravi u njihovu muku, jad i poniženje, jecanje za pomaganje, ali bezuspješno jer su ih nadzirali i ubijali oni koji nemaju srca. Tijela su počivala u toj grobnici sve do 1995. godine, kad su iskopali pod pokroviteljstvom ruskog bataljona, kada su negdje oko Božića blokirali selo i na minus 15 stupnjeva tovarili mrtve u kamioni i odvozili u nepoznatu smjeru. Ipak je 16. ožujka 2004. pronađena sekundarna grobnica u ataru udaljena 3 km od crkve u Tornicima, iz koje je najprije pronađeno 6 tijela, a kasnije još preostalo ukupno njih 24. Jadranka Kosor, ministrica branitelja, izjavila je da je tu u Tornicima pronađena grobnica veće od Ovčare, što su i drugi mediji objavili. Da bi se sačuvalo uspomena na heroje, župnik Bubalo je tada u suradnji s načelnikom općine Tornici Marinom Belić prostor ispred crkve i općine imenovao Trgom hrvatskih žrtava. Kuća smo pomaknuli unutra od ulice da taj prostor zaista liči na trg, koji se može lijepo urediti i ukrasiti cijelom selu, baš zbog heroja koji su tu bili pokopani. Nije dobro da se narodnjaci pjevaju u blizini grobnice, jer su svi koji su ubijani prije likvidacije morali te pjesme pjevati. Ograda koja povezuje župni stan i crkvu u Tornicima je unikatna, sastavljena od svijeća u
u nizu blizu grobnice i u znake večnosti za poginule branitelje. Sve je to u znaku stradanja. Tu se stavljaju hrvatska i papina zastava kad su državni i crkveni praznici. Tu dolaze članovi obitelji zapali svijeću tijekom godine. Zbilja je to podsjetnik na stradanja i umiranja župe Tormice. Nemojte nikad zaboraviti ovo sveto mjesto. Također u suglasju općinom dobivena je dozvola da se postavi betonski križ u ataru na mjestu gdje je bila izvještena grobnica koja je pronađena 30 metara duga, 5 duboka i široka 3,5 metra 20. travnja u kojoj su pronađena mrtva tijela. Također je postavljen križ na mjestu bivšeg ribnjaka gdje su pokupali mrtve iz Antina. To je vidljivo svima koji će stati, prolaziti, vidjet će taj znak da se tu nešto dogodilo, a križ označava mjesto gdje su mrtvi pokopani. Trg hrvatskih žrtava je primio svoje heroje 12. srpnja 2004. Misu zadušnicu je slavio naš biskup Marin Srakić. Oprostili smo se od njih molitvom i zahvalom što su dali život za Hrvatsku. Spomen na poginule branitelje Golubica, unificirani spomen za sve grobnice u Hrvatskoj i pred crkve u Tornicima. Rad akademskog kipara Slavomira Drinkovića podignute ispred crkve, a otvorila i otkrila Jadranka Kosor, tada ministrica branitelja, 26. srpnja 2004. godine. Spomen obilježje je podigao župnik Bubalo ispred crkve Blagoslovina 25. listopada 2000. jer je jako dugo čekalo na onaj službeno obilježje. Na njemu piše: uspomena na hrvatske branitelje civile pogubljene 1991. godine u velikosrpskoj agresiji na Republiku Hrvatsku. Hrvatski narod, srpnja 2004. Golubicom je obilježeno i masovno grobište u Antinu u Kolodvorskoj ulici i ćelijama koja se nalazi na groblju. U Antinu, u središtu sela na Maloj Pažici, podignuto spomen obilježje za branitelje i za one koji su stradali u Drugom svjetskom ratu. Svi su popisani zahvaljujući velikom entuzijastu i zaljubljeniku istinu gospodinu Antunu Flinčas iz Antina. Hvala ti, Antun. To je spomen obilježen blagoslovljeno 30. svibnja 2000. godine, Dan državnosti. Na spomeniku piše: o kako je divno što ovdje predahnuti mogu, što stigoh napokon u skrovište svoje u Antin moj. Tu prestaje vajda jurnjava moja i vječni bijeg od progona. Tu svršava se vajda moj preteški jad. Ja sam parafrazirao ovo što je napisao Ivan Čezmički, inače Janus Panonius, biskup u Pečuhu. Ekshumacija masovnog grobišta u ribnjaku Antinu bila je 24.1999. u Tornicima ispred crkve 4.5.1999. U domovinskom obrambenom ratu ukupno je poginulo iz župe Tordince 75, što branitelja, što civila. Iz Antina 37, pronađeno i pokopano 22, a još se traži 15. Iz Tordinaca 27, svi su probanđeni dostojno pokopani. Iz Korođa 4, iz Ćelija 5 i dvojica iz Osijeka koji imaju spomen obilježja na ulazu u Ćeliju. Ja sam donio kamen težak 30 tona iz Orahovice na kojem je na ploči napisana ta imena. Dvojice branitelja iz Osijeka koji su iskrvarili u kanalu jer našim braniteljima nije dozvoljeno da im pomogu. Na Ćelijanskom groblju pokopano 32 osobe koje nisu iz Ćelija nego su donijeli iz drugih bojišta. U spomen na poginulu Lelu i Vladimira Matanović kud nosi njihovo ime. Masovno grobište u Antinu i u Ribnjaku, nedaleko od željezničke postaje, tamo je stavljen veliki betonski križ kojim je mjesto dostojno obilježeno. Nalazimo se sad u Ćelijama, to je u filijali župe Tordinci, lijepa crkva Biser, koji se Ćelijanci diče. U njoj se nalazi kip srca Isusova, to je jedino što smo pronašli nakon rata. Bio je u šećerani kod Osijeka i donijeli smo ga u Ćeliju. Kad smo ekip smo svečano dočekali na ulazu Ćelije 17. prosinca 2006. uz mnoštvo vjernika iz cijele župe, a misu je predvodio Isusovac Ivan Matić iz Osijeka.
Svi su željeli kip dotaknuti ili u procesiji malo ponijeti. Kip je naveo na časni buvalo koji je stajao u staroj crkvi, koja je porušena, a napravio, dao ga je donijeti na časni Marko Majstorović, gdje je stajalo i kip srca Marina. Danas je to čudotvorni kip koji se čuva u crkvi, to je zaštitnih ćelija, crkveni godin je njegov blagdan, ali uvijek se slavi nedjeljom. Poznata do župi Torlice učinje ne samo genocid, nego kulturocid, urbocid i memoricid. Srce Isusovo spasenje naše, stavljamo cijelu župu pod tvoju zaštitu, napisao je Vrečasni Bubalo u spomenici. Raduje me što se mogu pred tim kipom pomoliti i zahvaliti tom srcu za 50 godina svećeništva i što je prošlo Vrečasni Marko kroz 40 godina boravka u župi Tornici. Da bi se sva ova stradanja obilažila, upamtila sam 2001. smislio križni put putem masovnih grobišta, dug 30 km od grobišta do grobišta. Išlo se Tordinci, Antin, Korođ i u ćelijama se završavalo, a oni hrabri su išli iz ćelija do Tordinaca, taj krug je oko 30 km, inače sad u novije vrijeme, on se završi u ćelijanskoj crkvi, nakon toga ima jedna zakuska, a onda ljudi svojim vlastitim vozilima i autobusom vraćaju se doma. Tu se dogodila mnoga obraćenja, mnogi su se krstili, ispovjedili, prečestili i mnogi su zavjet imali da idu na taj križni put za zahvalnosti, za zdravlje, za neki događaj u životu, za djecu ili za, bilo što, ili za bračnog druga. Ja se želim zahvaliti zvonarici Antinu Dragici koja je dosta bolesna, još čini što može, zvoneći i pozivajući ljude na misu. Zorici Paprika iz Korođa koja brine o čistoći u rednosti crkve, Renati Pretinjec koja vodi brigu u crkvi i ćelijama, kažu da je tako čisto da se može burek spoda jesti. Sve se sja. Hvala vam što se brinete za crkvu. Nakon ovo veliki stradanje želim reći da je puno bolje pružati ruku nego je rezati. Da je puno bolje voljeti nego mrziti. Ljubi bližnjega svoga kao sebe samog. Bude drugima prijatelji, a ne neprijatelji. Ne daj Bože više nikada ovako pogroma i stradanja. Neka sad ne bude među nama svađe i raspred ko je više učinio za domovinu. Svatko je učinio koliko je mogao i znao. A ako je netko iskoristio za svoj probitak, to je sramotno i neprihvatljivo. Bog blagoslovio sve one koji su poginuli i dao im život vječni, a nama živima dobre pameti i velika srca da živimo zajedno, ljubimo jedne druge, kao što nam je to Isus zapovjedio. Amen, hvala Isuse Marije.